Mi smo danas ovdje na Markovom trgu organizirali akciju uoči glasanja o raspuštanju 10. saziva Hrvatskog sabora kako bismo poručili vladajućoj većini da su stali svojim odlukama na krivu stranu povijesti. Ovdje smo puštali i puštamo i dalje krikove, plač, zvukove, paljbi, bombardiranja u Gazi kako bi zastupnici mogli to čuti dok ulaze u sabornicu i nadamo se kako će ih ti krikovi proganjati. Zato što tijekom ove 4 godine i zapravo pogotovo zadnjih 5 mjeseci nisu apsolutno ništa učinili po pitanju rata u Gazi. Nisu zapravo niti glasali, odnosno glasala je saborska većina, odnosno HDZ protiv prekida vatre prošle godine. Ne samo to, već su odbili išta govoriti po tom pitanju, osuditi postupke države Izrael i uopće izustiti riječ genocid. Mi ovdje smo da pozovemo i upozorimo buduće saborske zastupnike i buduću vladu kako ćemo ih pratiti. Nećemo dopustiti da se tokom saborske utrke zaboravi na pitanje genocida u Gazi kao i cjelokupno palestinsko pitanje.